Zlatko Kranjčar rodio se u Zagrebu 1956. godine i nikoga nije ostavio ravnodušnjim i ovo je jedan mali memento, jedno malo sjećanje na Cicu Kranjčara. Ali najveća životna lekcija koju sam od tebe naučio je ta da smo na ovom svijetu svi jednaki i da svakom čovjeku treba dati svoje vrijeme, pažnju i pomoć, ako mu je potrebno.